sad planiramo predložiti, staviti u saborsku proceduru da vidimo da se izjasne drugi klubovi šta misle o tome. Jer tu ne vidimo ništa loše, pa preslaguje se karta Europe, vidimo koji je rat i što će se događati i šta se može događati. Prema tome treba se pripremiti, jedna Austrija ima obvezno služenje vojske i za muškarce i za žene, a nije ratovala 80 godina. Prema tome, mi koji smo izašli 30 godina iz Domovinskog rata, da smo ukinuli vojni rok ili obuku, kako god to nazvali, to mislim da nije dobro. I u ovakvom okruženju kakvom živimo, gdje je BiH, tu gdje je Srbija, tu gdje je Crna Gora, tu koje su nestabilne države, ja ne kažem da su neprijateljske, ali su nestabilne. Prema tome, mislim da bi trebalo obučiti ljude da ne postanu glineni golubovi. U biti, uvijek je najskuplje u životu ljudski život i sloboda. To je najskuplje. Nije skupa obuka, niti bilo što drugo.